Danas je zadnji dan velike devetnice svetom Josipu ili deveta srijeda. Josipova je zaštita tako velika, tako jaka pred Bogom, da smo njemu kroz ovih devet tjedana ostavili sve svoje potrebe i želje. Neka se one ispune ako je to Božja volja. Možemo početi u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Sveti Josipe, pouči me našega gospodina Isusa Krista. Ja, siromašni griješnik, položio sam veliko povjerenje u tvoj moćni zagovor i znam da ti neće biti uskraćena od Isusa ni jedna molba. Budući da sada imam posebnu potrebu, odlučio sam da te kroz devet dana ustrajno zazivam, da po tvom zagovoru nađem uslišanje kod Boga. Možete sada izreći vaše nakane. Dragi sveti Josipe, tebi sam se utekao, u tebe se pouzdao. Uvjeren sam da ćeš Bogu preporučiti moju želju. Po tvojoj ljubavi, koja te je u radosti i žalosti vezala sa Isusom i Marijom, utječem se tebi za zagovor. O dragi, blagi, dobrostivi sveti Josipe, pohiti mi u pomoć u mojoj nevolji i dopusti mi da ti se izručim tijelom i dušom. Želim živjeti kao ti, posve predan u volju Božju, smjeran, ponizan kao vjerni sluga u skrovitosti. Tako se nadam da ću jednom s tobom postati dionikom i neke nebeske slave, da s Marijom zauvijek hvalim i slavim trojstvenoga Boga. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Moli za nas, sveti Josipe, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Litanije svetoga Josipa. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se. Sveta Mario, moli za nas. Sveti Josipe, moli za nas. Slavni porode Davidov, moli za nas. Svjetlosti patrijaha, moli za nas. Zaručniče Bogorodice, moli za nas. Stidljivi čuvaru djevice, moli za nas. Hranitelju Sina Božjega, moli za nas. Brižni branitelju Kristov, moli za nas. Glavaru slavne obitelji, moli za nas. Josipe pravedni, moli za nas. Josipe prečisti, moli za nas. Josipe premudri, moli za nas. Josipe jaki, moli za nas. Josipe poslušni, moli za nas. Josipe vjerni, moli za nas. Ogledalo strpljivosti, moli za nas. Ljubitelju siromaštva, moli za nas. Uzore radnika, moli za nas. Uresu domaćega života, moli za nas. Čuvaru djevica, moli za nas. Potporo obitelji, moli za nas. Utjeho bijednih, moli za nas. Ufanje bolesnih, moli za nas. Zaštitniče umirućih, moli za nas. Strahu zlih duhova, moli za nas. Pokrovitelju svete crkve, moli za nas. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Postavio ga je gospodarom doma svojega i poglavarom imanja svojega. Pomolimo se. Bože, koji si se neiskazanom providnosti udostajao izabrati blaženoga Josipa za zaručnika presvetoj majci svojoj, daj molimo da koga kao pokrovitelja častimo na zemlji, zavrijedimo imati zagovornikom na nebu, koji živiš i kraljuješ u sve vijeke vjekova. Amen.
Gospodine Isuse Kriste, Ti si naše spasenje, naš život i naše uskrsnuće. Zato Te molim, ne prepusti me strahu i izdvajanju, nego zbog boli i bezbrojnih zasluga svoje majke Marije i svoga vjernog poočima Josipa, pomozi svome sluzi kojega si otkupio svojom dragocjenom krvlju. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Hvala vam što smo zajedno mogli moliti ovu devetnicu. Vjerujem da smo svi još bliže prionuli uz Boga i saznali još više o ovom velikome i čudesnome svecu.